vidiš. Kad već govorimo o povezanosti, bitno je spomenuti da nam je Zračna luka promijenila ime. Dobila je onaj dodatak Ruđer Bošković. Već smo znali da ćemo kod susjeda izazvati određene reakcije, pa sam evo izvukla jedan od naslova. Kaže, nije greška, dobro ste pročitali, Dubrovački aerodrom nosit će ime po slavnom Srbinu iz Popovog polja. Kako reagirate na, to jest kako komentirate ovakve naslove kod naših susjeda? Pa komentiram da je to jedna krajnja drska bezobraština. Jer, nažalost, naši istočni susjedi, govorimo o Srbima, nisu odustali od svog plana Velike Srbije. On je bio u svom naponu 90. godina. Na sreću smo se mi organizirali i porazili ga u Hrvatskoj. Mislili smo da je on poražen na cijelom području jugoistoka Evrope. Međutim, očito je da on još živi u nekim glavama, i to ne malom broju glava, i u nekim strukturama vlasti, i u Srbiji, i u Republici Srpskoj. Evo vidimo i u Crnoj Gori. Dobro, ali osim onih plakata koji su obišli zapravo sve medije i ovih medijskih napisa, po čemu dolazite do takvog zaključka? Zašto mislite da je to veliki broj ljudi koji tako razmišlja? Pa zbog toga što, evo, na primjer, Dodik, predsjednik Republike Srpske, evo, ponavlja zadnjih dana da će se Srbija ujediniti u jednu državu, Srbija, Republika Srpska, dio Kosova, dio ili Crna Gora, cijela, ili ne znam kako već to on zamišlja. A to je mijenjanje granica Velika Srbija. A mijenjanje granica na ovom prostoru je uvijek bila velika opasnost i velika nesreća. I ja se nadam da naravno da to oni neće moći ostvariti, da im nećemo dopustiti, što se nas tiče, ni u kom slučaju, a vjerujem ni drugi, ni međunarodna zajednica, jer nam je to donijelo puno zla 90. godina. Nama ovdje, proživjeli smo svi na neki način to. Srećom smo izišli iz toga kao pobjednici i nikakva revizija tu ne dolazi u obzir. A što se tiče svojatanja, jako je ružno da Srbi svojataju Dubrovačku književnost, da svojataju Dubrovnik, da svojataju Ruđera Boškovića, što je jedna povijesna neistina, povijesni falsifikat, jedna povijesna laž, koja bi se mogla otrpiti. Neka ljudi govore šta hoće. Mogu govoriti da im je George Washington, da je on Srbin. Mene to ne bi smetalo. Ali oni svojatanjem hrvatskih teritorija, u ovom slučaju Dubrovnika, pripremaju svoju javnost na neku buduću agresiju na Dubrovnik. To treba jasno reći. Mislite da imamo razloga za zabrinutost? Onda? Nemamo razloga za zabrinutost. Nek se oni brinu oko toga, jer neće nikad više zagaziti čizmom na dubrovačko i hrvatsko područje. To su mogu biti samo snovi, ali nije dobro da postoje ti snovi, jer pripremaju i odgajaju ljude u jednoj laži, jednoj povijesnoj neistini, u jednom falsifikatu, a to nije dobro za budućnost nijednog naroda, pa ni srpsko.